Rješavamo 22. zadatak pod 1. Državna matura 2017. ljetni rok. Zadatak kaže riješi nejednadžbu i dana je tu 3 puta x minus 3 plus 5x na kvadrat manje jednako od 5x puta x plus 2. Idemo. Uvijek na svakom roku dođe nejednadžba. To je vrlo jednostavno. Ovo je čak malo složenije jer morate malo i računati. Dakle, idemo umnožiti. Ali sve će se opet na vrlo, vrlo jednostavno nejednadžbu. Dakle, 3 puta x je 3x. 3 puta minus 3 je minus 9. Plus 5x na kvadrat je manje jednako. 5x puta x je 5x na kvadrat. Dakle, 5x puta x je 5x na kvadrat. To morate svi znati. Pogotovo ako ste završili 4 godine srednje škole. Idemo dalje. 5x puta 2 je plus 10x. I sad idemo svi x-ovi lijevo. Sve ostalo desno. Dakle, imamo 5x na kvadrat, to je taj, ovaj mijenja stranu, dakle mijenja predznak, minus 5x na kvadrat, plus 3x, 3x je ostao lijevo, ne mijenja, stranu ne mijenja predznak, 10x mijenja stranu, minus 10x je manje jednako, minus 9 mijenja stranu, mijenja predznak, znači plus 9. Minus 5x na kvadrat plus 5x na kvadrat minus 5x na kvadrat, kad se zbroje, daju 0. To je 5 minus 5 je 0. I ostane nam 3x minus 10x. 3 minus 10 je minus 7x. Manje jednako od 9. Dijelimo sa minus 7 i moramo pisati x je veće jednako od minus 9 sedmina. Što se desilo? Nejednadžbu smo množili sa minus brojem. Dakle, kad je množimo ili dijelimo s minus brojem, znak nejednakosti moramo okrenuti jer mijenjamo smisao te nejednadžbe. I ovo je rješenje. Možete ga zapisati na brojevnom pravcu. Ovdje je 0, ovdje je minus 1, ovdje je minus 2. Broj minus 9 sedmina je između 0. Između minus 2 i minus 1. Ovo je x-os, znači svi brojevi, svi x veći od minus 9 sedmina, uključujući i tih minus 9 sedmina, znači x element od minus 9 sedmina do plus beskonačno. Ovdje je plus beskonačno, to je uvijek otvoreno, a ovdje je zatvoreni interval, znači uključujemo taj broj jer je znak i jednak. Da je bio strogo veći, interval bi bio otvoreni ili špic. Na plus beskonačno ili minus beskonačno je uvijek otvoren interval jer to nije broj, to je područje. I to je to. Ovakav tip zadatka se uvijek ponavlja. Ovo s x na kvadrat je tu samo da vas smota, ali ovaj tip, znači linearna nejednadžba, to je nekad rađeno u 6. razredu osnovne škole. To je vrlo jednostavno, na ovo morate pobrati uvijek bod. Uvijek se pojavlja i uvijek je ovaj štos. Dakle, ako imamo 2x je veće od 4, dijelimo sa 2, x je veće od 2. Ne mijenjamo smisao nejednadžbe, ne dijelimo sa minus 1. Ali ako imamo minus 2, moramo podijeliti s minus 2 i onda znak moramo okrenuti. Dakle, to je x je manje od minus 2. I to vam sve. Nadam se da smo skužili o čemu se radi i nadam se da ćemo na ovom dobiti bodu.